Vezano uz najavljen dakle, dnevni red Visokog upravnog suda sljedeći ponedjeljak, na dnevnom redu je prijedlog obustave izvršenja. Znači, to još nije odluka o zakonitosti, ono što zapravo čekamo da bismo znali da li u drugom, iz drugog pokušaja, dakle će naša odluka biti proglašena zakonitom, u što zapravo ne sumnjamo, s obzirom da smo, kao što znate i pratili ste, u rujnu donijeli novu odluku o mjeri dakle, novčane pomoći za roditelje i odgojitelje koja doista uzima prvu presudu Visokog upravnog suda vrlo ozbiljno i donosi dakle, niz promjena koje se prije svega tiču na puno postepeniji, dakle, puno duži period izlaska korisnika iz mjere koje je puno godinu dana nakon stupanja na snagu. Dakle, prvi korisnici će izaći iz mjere tek sljedeće jeseni 23. godine. Puno postupniji smanjivanje iznosa naknade koje prati minimalnu plaću kako je određuje vlada RH. Tako da doista mislimo da smo u svim aspektima zadovoljili ono što su bili prigovori Visokog upravnog suda na našu prvu odluku i u tom smislu, dakle što se tiče glavne odluke, očekujemo da će biti proglašena zakonitom, a onda u ponedjeljak, s obzirom da je to samo vezano uz obustavu izvršenja, također onda očekujemo da neće biti obustavljeno.